kad dobijete u zadnjoj minuti gol, nije lako. A je, ta dobra igra može donijeti rezultat, ali evo danas ne mora donijeti rezultat. Mi smo bili bolji protivnik, izgubili smo utakmicu i šta da vam kažem, to je najbitnije od svega. Ne priznajem ovaj poraz, jer ovaj poraz boli duplo više nego da su nas nadigrali i pobijedili. Pa takav je nogomet, ne pobjeđuje uvijek bolja ekipa na terenu. Mi smo još jedan put pokazali da smo, dajmo reći tako, nezrela ekipa, jer imali smo utakmicu završiti u svoju korist. Nažalost, mi to nismo uspjeli, oni su uspjeli. I bio je ovo jedan od možda emotivnijih derbija za sve nas. Kako očekujete rasplet situacije do kraja? Dinamo Rijeka, vi? Pa evo, prvenstvo je nikad zanimljivije u posljednjih 10 godina i mislim da je to super za hrvatski nogomet. I eto, bilo bi još lipše da smo mi danas uspjeli zadržati taj nerješen rezultat ili pobijediti. Bilo bi još interesantnije. Ovako su se malo Dinamo i Rijeka odlijepili, ali mi nastavljamo dalje jednako dobro raditi i biti 100% u svakom treningu, u svakoj utakmici. Mislim da ćemo dugo još držati priključak s njima. Baš to, bili smo puno bolja momčad, imali smo puno više šanse, tako je u nogometu, kad ne zabiješ onda primiš gol. Mislim, ne znam dokad će biti ovako, već koji je ovo treća utakmica, svako dešava s Dinamom, u zadnjih minuta primimo gol, a budemo bolja momčad. I mislim da će Bog to sve negdje vratiti i nadamo se, idemo dalje i biti što bolje. Gospodine Burić, što reći danas kad ste u zadnjoj minuti, odnosno u zadnjim sekundama primili? Pa da, mislim, nogomet zna na momente biti surov, jel? Pogotovo ako utakmica koju smo odigrali, ja mislim da smo odigrali jednu taktičko dobru i zrelu utakmicu. Ja mislim da je momčad zaslužila bolji rezultat nego što je. Ali nama je problem to što ove sezone, mi stvaramo dosta šansa, mi igramo dobro, ali realizacija nije jača strana. Recite mi, ja ovako ću reći navijački, je li možda vaš dio krivice što ste primili gol u zadnje minute? Pa, kako to mislite? Pa zato što se igrač ne mijenja kad je zadnja minuta i još na vašoj strani. Ja mislim da ste tu vi pogriješili, to je vaše mišljenje. Hvala. Hvala.